Hrvatska obilježava Nacionalni dan borbe protiv nasilja nad ženama. Nasilje nad ženama obuhvaća fizičko, seksualno i psihološko nasilje u obitelji, nasilje do kojeg dolazi u široj zajednici, te nasilje počinjeno ili tolerirano od strane države. Na području Osječko-baranjske policijske uprave u 2009. godini za prekršaj nasilja u obitelji podneseno je 1198 optužnih prijedloga, a za utvrđeno kazneno djelo nasilničkog ponašanja prijavljeno je 97 osoba. U prvih 8 mjeseci ove godine podignuto je 705 optužnih prijedloga, te je zabilježeno 50 kaznenih djela. Kazne za prekršaj nasilja u obitelji kreću se od novčanih do 6 mjeseci zatvora, a za utvrđeno kazneno djelo od 6 mjeseci do 5 godina zatvora. Učenici osnovne škole Vijenac danas uz 2,5 tjedna zakašnjenja sjeli u školske klupe. 304 učenika boravit će u obnovljenoj i osvježenoj školi i imat će maksimalne uvjete za rad, istaknuo je ravnatelj Stjepan Sokol. Ove godine samo je jedan prvi razred s 24 prvašića. Zakonska norma od 175 nastavnih sati bit će nadoknađena na način da će mališani u rujnu imati jednu i u listopadu 3 radne subote. Na sastanku strukovne skupine kontinentalnog turizma Hrvatske gospodarske komore razgovaralo se o rezultatima kontinentalnog turizma u prvih 6 mjeseci ove godine, a vezano uz to naglašen je pad broja noćenja od 23% u odnosu na isto razdoblje lani. Tijekom sastanka naglašena je potreba veće promocije ljepota Slavonije i Baranje te usklađivanje planova s onima ministarstava turizma i gospodarstva. Nakon što se Berislav Mlinarević zahvalio svima na povjerenju koje je dobio obnašajući funkciju predsjednika strukovne skupine, za novu je predsjednicu tog tijela izabrana Sandra Đurđević, inače direktorica hotela Osijek. Konferenciju za novinare održali su predstavnici Savjeta mladih Osječko-baranjske županije i grada Osijeka, na koje su predstavili projekte do kraja ove te za 2011. godinu. Prvi je na redu besplatni tečaj komunikacijskih i prezentacijskih vještina, koji će se održati od 26. do 29. listopada. U sklopu šireg programa raznolikih radionica, prva će u nizu biti ona za poticanje inovacija, koja će se pod nazivom Mini Robo Sumo Kup održati 2. listopada. U suradnji s GPP-om, oba će Savjeta mladih 28. studenog na Trgu Ante Starčevića organizirati Osijek Graffiti Jam 2010. na kojem će se natjecati ekipe iz 8 gradskih četvrti oslikavajući grafitima osječke tramvaje. Likovna kolonija Ars Danubija održat će se od 23. do 25. rujna u kući Stojčić u Erdutu. Ove godine Ars Danubija će okupiti 10 hrvatskih likovnih umjetnika. Recesijsko je razdoblje ostavilo traga na ambicioznom projektu ljubitelja likovnih umjetnosti iz Erduta, istaknuo je direktor kolonije Predrag Stojčić, pa je u ovogodišnjem umjetničkom sastavu izostalo bar nekoliko inozemnih slikara. Edutsku likovnu koloniju značajno, kako i sami ističu, više moralno, idejno nego materijalno, podupire Lions Club Osijek. Svi će radovi nastali tijekom 3 dana kolonije u prosincu biti izloženi u nekom od galerijskih prostora u Osijeku. Rezolucijom UN-a još 1982. godine uspostavljen je Međunarodni dan mira koji se obilježava 21. rujna. Tim povodom sinoć je na Trgu bana Jelačića u Osijeku upriličen koncerta u organizaciji Centra za mir. Tako se i Osijek pridružio gotovo svim većim gradovima svijeta u kojima se 21. rujna organiziraju koncerti vođeni idejom da društveno angažirani umjetnici doprinose širenju ideje da se na jedan dan zaustavi svako nasilje na našoj planeti. Hvala. Sutrašnji prvi dan jeseni donijet će nam pretežno sunčano i ugodno vrijeme. Ujutro je u mnogim kopnenim krajevima moguća magla ili niski oblaci i to ponajprije u riječnim dolinama. Puhat će slab vjetar, temperatura zraka kretat će se od jutarnjih 8 do najviših dnevnih 23 stupnja Celzijeva.